niti jedno tijelo, niti jednu košticu nismo pronašli. A bol Grabovice baš u tome stoji. I odmah ću krenuti da apelira na nadležne institucije, znači tu sud, tužilaštvo. Ne možemo vjerovati 29 godina da nije mogao ništa poduzeti. Odnosno nije ništa uradio, to nam govore ovdje rezultati danas kad smo mi. Kad iza sebe vidite ovdje ovaj spisak ljudi ubijeni, da se radi o starcima, pa više ženama, pa i djetetu. Ja vam mogu kad vidite ovaj spisak iza, znači da su mirno ubijani od kuće do kuće i da su samo dva tijela kompletna koja smo pronašli. A ostala sva tijela su nekompletna. Odnosno kad kaže da jedna kost pokazala da DNK pripada toj osobi, mi smo sahranili. Stvarno, nakon 29 godina zločina, evo, nad Hrvatima, nad civilima, 33 žrtve. Svake godine dolazimo ovdje i iznova, a zapravo svaki dana i svake godine prisjećamo se žrtava. Ali prisjećamo se na način, evo, da odmah dovodimo u kontekst odgovornost. Kad znamo da su za neke zločine pojedinačno neko odgovarao za neka kaznena djela, međutim, kao zapovjedništvo armije BiH koje je učinilo ovaj zločin nad ovim civilnim žrtvama rata, nitko nije procesuiran niti kažnjen. Na poseban način žalosti što još uvijek tragamo za 17 žrtava. Svaki čovjek, svaka osoba ima pravo i dostojanstveno i na svoje grobno mjesto. I najveća tuga jeste to, želim reći, da prije svega i na odgovornosti, na istini i samo na traženju ovih naših žrtava možemo graditi budućnost u BiH.